Є по наше дома вино. Ой, юнечка, земля мила, стара слава дедовина да би вас да светна била. Tako zapravo ide tekst hrvatske himne koju smo slušali neki dan i gledali na inauguraciji. Josipa Lisac je to fenomenalno otpjevala, ali ja mislim čak i da bi to malo bolje mogao otpjevati, iako idem na satove kod Martine Tomčić, satove pjevanja, i tamo učim pjevati. E da bi mogao kasnije pjevati himnu kako spada i kako Bog zapovijeda. Jer inače ja sam, osim što sam htio biti, što sam političar, htio sam biti pjevač. Uvijek sam htio pjevati himne na javnim skupovima, na skupovima HDZ-a svakako i na skupovima ovih stranaka koje su sateliti zajedno s HDZ-om. Sad sam naučio novu pjesmicu Zeko i Potočić, ovako ide nekako, i plače Zeko mlad za Potočićem tim, žali Zeko mlad, žali srcem svim, neko nekako pjesma ide. I sad, to je prva pjesma koju sam naučio na tom pjevanju, a druga pjesma je Volim samo sebe, od Ade Gopce, psihomodo popa, to sam naučio davnih dana, samo sam sad malo sam popravio te izvičaje i malo sam popravio. Zapravo sam najviše radio na scenskom nastupu. Kako se zapravo pravilno scenski nastup, da ne budeš drven na pozornici. Tu sad vidimo gospodina Plenkovića s kojim pjevam u duetu. Tu je gospođa ova isto jedna i ovaj Čelav i gospodin Kovač. S njima zajedno pjevam, s njima se družim slobodno vrijeme i radim sve.